Iako je najmanja zemlja Magreba, Tunis je s 10 milijuna stanovnika oduvijek bio najnaprednija i najotvorenija država Sjeverne Afrike. Kao koljevka Kartaškog carstva bio je pod mnogobrojnim utjecajima, rimskim, francuskim, arapskim, izvukao iz njih ono najbolje. Osim tradicijom koju je i danas vjeran, Tunis osvaja raznolikošću i ljepotom krajolika. Godine 1956. proglasio je nezavisnost, a 2011. dogodila mu se revolucija Jasmina koja je prerasla u arapsko proljeće. Proširila se na ostale zemlje i donijela im dah slobode. Tunis je zemlja koja se razlikuje od ostatka arapskog svijeta. Tunis, afrički dragulj. Iako je Tunis arapska i afrička metropola, u kojoj se osjeća i nešto europskoga utjecaja, lice koje nam pokazuje posve autentično i osebujno. Duž njegovih bulevara nižu se veličanstvene kuće, s balkonima obrubljenim ljevanim željezom, s uvijek punim kafićima i zamamnim slastičarnicama. U Tunisu se njeguje svojevrsna umjetnost življenja. Stari dio grada, Medinu, osnovali su Arapi u 7. stoljeću. To je autentično i povijesno središte Tunisa. Na UNESCO-u je popisu zaštićene svjetske baštine, pa tu stanuje malo stranaca. Danas u toj trgovačkoj i umjetničkoj četvrti živi nešto manje od 15.000 ljudi. To je splet uličica s mnoštvom specijaliziranih trgovina grupiranih po onome što prodaju. No, prije nego što se uputimo u Medinu, moramo posjetiti nedavno obnovljenu glavnu natkrivenu tržnicu. Smještena u starome kolonijalnom dijelu, ona je samo srce grada. Štandovi su prepuni narančina svijeta. Kupuje ga se hrpimice, čak i s košara na tlu. Ova ljekovita i aromatična biljka može se naći u svakom domu. Pozornost privlače i datulje pristigle s plantaža palmi na jugu zemlje. Ribarnice nude najrazličitije vrste riba koje prodavači redovito prskaju. Južni dio Sredozemnog mora velikodušan je, iako mu se bogatstvo neštedimice i opasno crpi. U Tunisu, kao i ostatku zemlje, hobotnica ima posebno mjesto na jelovniku. Slatki miris makruda, velikog klasika orientalnog slastičarstva, ispunjava Medinu i miješa se s pomalo oporim mirisom kave, u kojoj se uživa cijeli dan za malim stolovima. Politička situacija se stabilizirala i zemlja se opet okrenula bogatstvima koja čuva Medina. Počela je obnova kako bi se sačuvala povijesna znanja. Ovdje su mnogobrojne medrese, islamske vjerske škole. Tako u Slimaniji danas djeluju mnogobrojna medicinska društva koja zauzvrat udahnjuju životom mjestu jedinstvene arhitekture. Dvorana za molitvu potiče iz 1650. Ukrašena je profinjenim štukaturama i keramikom. Majstori nastavljaju zanate koje su naslijedili od predaka. Mohamed Lidarsa specijalizirao se za rad s bakrom. Često dobiva neobične narudžbe. Tehnički postupak koji primjenjujem naziva se cizeliranje. To je jedna od triju tehnika koje se najviše koriste. Njome se materijal ispupčuje. S druge strane, tehnikom iskucavanja izrađuju se motivi i ispunjava površina.
faire des motifs plutôt de remplir des espaces. U mnogobrojnim kafićima pokraj suka, odnosno tržnice Šešija, okuplja se mladež uz šalicu čaja od metlice ili kavu. To je važan oblik druženja koji su si mladi prisvojili, osobito otkako su s dahom slobode opet dobili pravo glasa. Šešija je dio tunijskog nasljeđa. Riječ je o tradicionalnom pokrivalu za glavu. Njegova izrada zahtjeva mnogo pažnje i određeno znanje. Šešija se izrađuje od vune. Dakle, najprije se isplete. Potom se namoči u kipuću vodu s marsijskim sapunom i malo ulja kako bi postala podatna. Nakon toga stavlja se u glinane kalupe. Kad se osuši, kao što vidite, slijedi završna obrada. Šešija mora savršeno pristajati. Proba je često prigoda za duga raspredanja. Katkad se može zaviriti u privatni svijet ovih kuća i otkriti uglađenu arhitekturu i profinjene dekoracije. U nekim starim palačama, danas u restorani i pansioni. Medina se budi u samu zoru. Studenti, službenici obližnjih ministarstava, svi oni prolaze ovuda. Džamija Al-Zajtuna, džamija Maslina, nedvojbeno je najprepoznatljiviji tunijski spomenik. Podignuta je 734. za vladavine Aglabitske dinastije. Minaret je dodan u 19. stoljeću. Unatoč višestoljetnim promjenama kojima je bila izvrgnuta, njezina skladna ljepota ostala je nenarušena. Od 18. stoljeća bila je mjesto na kojemu su se podučavali Kuran, umjetnost i religijska kultura. Malo po strani, nedaleko od muzeja Bardo, nalaze se veoma stare i pomno ukrašene džamije. Jedna od njih je Al-Baj. Bardo je najprije bio palača podignuta za vladavine hafsidskoga sultana Abu al-Mutakavila u 13. stoljeću. Ime mu potječe od španjolske riječi Prado, što znači livada, odnosno vrt. Sagrađen je nedvojbeno po uzoru na raskošne rezidencije andaluzijskih muslimana i uz pomoć andaluzijskih majstora. Bio je rezidencija begova, zatim paša, a na kraju je 1888. pretvoren u muzej. Danas je čak glavni državni muzej. Iza njega su velike promjene i obnova je tek nedavno privedena kraju. Brado se diči spektakularnom zbirkom mozaika što su ukrašavali rimske vile u Africi. Neki eksponati potiču čak iz 4. stoljeća i jedinstven su ostatak iz antičkog doba. U središtu smo Tunisa. Nastava je završila. U blizini je trg Kazba, koji je ušao u povijest nakon revolucije 2011. Jedan je od simbola ponovno stečene slobode. Thank you.
Avenija Bourguiba, jedna od žila kucavica ove metropole. Nekoć na glasu po trgovinama, danas se pamti kao mjesto velikih prosvjeda tijekom arapskoga proljeća. Daleko od tunijske vreve leži Kartaga, slavni antički grad koji su podignuli Feničani. Raspolagala je golemom pomorskom flotom i nadzirala trgovinu u tom dijelu svijeta. Nakon nekoliko poraza, Rimljani su ipak pobijedili Kartažane i do temelja razrušili grad. Ono malo ostataka govori o njegovoj epskoj prošlosti. Mramorni stupovi iz daljine gledaju Tunis. Husein Ben Ali dao je katedralu s okolnim zemljištem Francuskoj u sjećanje na Ljudevita IX. Koji je tu umro. Od tada se u katedrali svetoga Ljudevita Kartaškoga više ne služe vjerski obredi, nego ona postala koncertni i izložbeni prostor. Kartaga je i danas otmjeno mjesto, u kojem jedne pokret drugih možemo vidjeti moderne kuće, ruševine i drevne nastambe koje se restauriraju. Od amfiteatra ostalo je tek nekoliko mramornih blokova, no nakon obnove dobila se jasna predodžba o nekadašnjoj veličini građevine koja je mogla primiti 5000 gledatelja. Rimske kuće raštrkane po brežuljku daju naslutiti ljepotu kojom su se Rimljani okružili. Mramor, mozaici, sofisticirani krovovi i, kako baš ništa ne bi nedostajalo, savršen položaj uz more. Do soba je vodio natkriveni prolaz koji se nastavljao na središnje dvorište uljepšano malim vrtom i popločano predivnim mozaicima. Nedaleko od ostataka stare punske luke, današnji ribari čiste mrežu nakon prilično slabog ulova. Građevina koja najbolje govori o naprednosti ove civilizacije, Antonijeve su terme. U gornjem dijelu, od kojeg je ostao tek pokoj stup, bilo je kupalište impresivne veličine. Nakon onih u Rimu, ovo su bile najveće terme u Rimskom carstvu. Cijeli kompleks se akveduktom opskrbljivao vodom s planine Zaguan. Zabat potvrđuje da je ovo kolosalno zdanje počeo graditi car Hadrian. Susjedni gradić Sidi Bou Said oduvijek je bio strateški važan. Stvaranju legenda o njemu pridonijele su i plava i bijela boja. Prije nego što je postao otmjeno kupalište, gradić je privlačio mnoge umjetnike. I selo doživljava obnovu. Daleko od središta i okrenuta prema moru, palača baruna El Longea prava je oaza mira. Građena između 1912. i 1922. kao privatna rezidencija. Ističe se profinjenim unutarnjim uređenjem u kojem se isprepliču elementi arapsko-andaluzijske, španjolske i italijanske umjetnosti. U njoj je danas centar arapske i mediteranske glazbe. Njezin prvi vlasnik, barun Erlonge, ondje se bavio slikarstvom, družio se s glazbenicima i zanimao za srednjovjekovne arapske traktate o glazbi. Prihvatio se i prevođenja između ostalog tih traktata na francuski.
Njegov rad i interes za glazbu toliko su važni da ga egipatski kralj Faruk I zadužio za organizaciju prvog kongresa arapske glazbe održanog 1932. Kako se udaljavamo od Tunisa i približavamo rtu Bon, zrak je sve ispunjeniji opojnim mirisom narančina cvijeta. U Beni Kaledu, Habib Jazidi i njegova braća posjeduju 350 stabala. Naranče zahtijevaju 6 mjeseci rada godišnje, a berba traje od siječnja do svibnja, ovisno o vremenskim uvjetima. No zbog porasta troškova proizvodnje i berbe, njegov entuzijazam za ovu kulturu koju je preuzeo od predaka prilično je splasnuo. Koliko sad ima cvjetova, toliko će do godine biti plodova. Stablo treba tretirati kako bi dalo cvijet i zadržalo ga do iduće godine. Zatim taj cvijet treba njegovati da urodi plodom. Treba mu posvetiti mnogo pažnje. Sam bere posljednje naranče, jer je i cijena radne snage porasla. Na istočnoj obali rta Bon, u luku Kelibiju, pristaju brodice nakon noći provedene na moru. Kočarice su bacile mreže jučer oko 17 sati, a kući se vraćaju negdje prije jutra. Kelibije je jedna od velikih ribarskih luka. Riba se već na molu prodaje trgovcima na veliko. Svi su se uskomešali kad su se u ponudi našle dvije predivne raže. Iako su velike, sasvim su bezopasne. Ugostitelji jako cijene njihovo meso. Veća ima 165 kg i bit će prodana za 230 eura. Istočna obala rta Bon odgovara uobičajenoj predodžbi o moru koje se preljeva od tirkizne do tamno plave i zapljuskuje pješčane plaže poput one Hamar Džebli. Punski grad Kerkuan jedan je od najznamenitijih na svijetu. Napušten je u 3. stoljeću i njegovi ostaci jedini su trag kartaškog grada. Grad je to koji je imao otmjene kupaonice s kadama i sve to bogato ukrašeno mozaikom. Ovako uz more nije teško zamisliti kako izgledao taj urbanistički sofisticiran grad s dotiranim kućama, umjetničkim radionicama, hramovima. Sjeverni kraj rta Bon, dio najbliži talijanskoj obali, zaseban je teritorij, svojevrsno ekološko utočište koje za se oba nadlječu tisuće ptica. Ovdje je smješten sokolarski klub rta Bon. Sokoli love isključivo jerebice, no teritorij nešto dublje u šumi pripada kopcima. Kol je ugledao plijen. Jednim udarcem kljuna ubit će ga u letu. U zemljama Perzijskog zaljeva i u srednjovjekovnoj Europi sokolarstvo je bilo povlastica viših slojeva, a u Tunisu je dio narodne tradicije. Razlikujemo se i po tome što se u Tunisu sokolima love isključivo jarebice.
La chasse avec le faucon, à l'aide du faucon en Tunisie, elle est réservée exclusivement. Ovaj kraj obiluje žitnima poljima i pašnjacima. Jedna od glavnih žitnica u zemlji. Podmiruje 16% ukupne poljoprivredne proizvodnje. U zaljevu Menzele, ružičasti plamenci ljenčare na suncu. Mnogi su iskoristili migracijski koridor do rta Bon kako bi ovdje prezimjeli. Nastavljamo prema jugu i stižemo u Kerjuan, četvrti sveti islamski grad, poznati po velikoj džami. Aglabitska dinastija u 9. stoljeću sagradila sjajan sustav navodnjavanja od kojega su sačuvani veliki okrugli bazeni. Kazba je okružena debelim zidovima unutar kojih je danas hotel. Sačuvani su fino izrađeni svodovi, stropovi te stare vojarne. U suterenu je nekoć bio zatvor. Danas su pušionica i čajane. Velika džamija smatra se najvišim svetim mjestom u Sjevernoj Africi. Naziva se i Sidi Ugba po arapskom generalu koji je podignuo 670. godine. Jedna je od najljepših i najskladnijih islamskih građevina. Razne dinastije proširivale su i mijenjale, no bez obzira na dodane portale, galerije ili dvoranu za molitvu podijeljenu na 17 brodova, zadržala je dušu kako je nekoć udahnuta. Golema dvorana za molitve s impozantnim drvenim vratima ispresjecana je 414 stupova. Između dva stupa od crvenog mramora nazire se veličanstven mozaik iz 9. stoljeća. Dobro je posjećena i takozvana berberska džamija. Ona je zapravo mauzolej Sidi Sahaba i Zavija, muslimanska bogomolja. Smještena je izvan zidova Medina. Potječe iz 13. stoljeća, obnovljena je u 17. Vjernici ondje štuju sveca Abu Zami al-Belauija iz Kerjuana, Muhamedova prijatelja koji je navodno sačuvao tri dlake iz prorokove brade. Otuda građevini naziv. U 8. stoljeću Kerjuan je postao glavni grad cijeloga muslimanskog zapada. Medina je prosperirala u 10. stoljeću kad je grad imao već 100.000 stanovnika. Najbolji tunijski makrudi mogu se naći na suku baroti. To su vrlo jednostavne slastice od pšenične krupice, datulja, šećera, vode i limuna. Razlikuju se od modernih arapskih slastica. Dio su tradicije. Makrudi potječu iz Kerjuana i pripremaju se ovdje najmanje 200 godina. Iako ih se danas može kupiti u čitavom Tunisu, oni su kerjuanski specijalitet. Jedno su od najpopularnijih jela u zemlji. Kerjuan je poznati po izradi sagova. Da biste našli lijepe, lokalno proizvedene sagove, trebate se uputiti u uličice Medine. Kuća Alani, smještena u nekadašnjoj guvernerovoj kući, nudi veličanstvene sagove koji se proizvode u njezinim prostorijama. Svaka prostorija ima fino cizeliran strop od tikovine, cedra i mramora. Ta rezidencija begova i paša potiče iz 18. stoljeća. U potpunom je kontrastu s asketskim stilom aglabitske dinastije za koje grad bio u punoj slavi i sjaju.
Većina sagova izrađuje se u okolnim selima. Riječ je o dugotrajnom, napornom, vrlo preciznom poslu. U neke se sagove mora uložiti 6 mjeseci rada. Daharu Eslati pokazuje nam svoj najfiniji sag. Dio je miraza jedne mlade žene iz bogate obitelji. Pravi sag iz Kajruana izrađuje se od vune prirodne boje. Vuna se ne boji. U četvornom metru ima u prosjeku 40.000 čvorova. Izrađujemo sve veličine, od 1 pa do 16 četvornih metara. Bogatstvo doma vidi se po kvaliteti saga. Medina krije još zanimljivih građevina, poput ove predivne obiteljske kuće, koja također pripada Alaniju. Potječe iz 18. stoljeća, no prazna je, otkako je većina potomaka otišla. Vlasnik se nada da će uskoro biti pretvorena u muzej. Stigli smo na obalu i došli u još jedan povijesni tunijski grad, Mahdiju. Mahdija je bila glavni grad prvoga šiitskog kalifata. Osnovana je 916. i tada je priobalje postalo najvažnija regija Sahela. Luka je razmjerno mirna, iako je i danas jedna od najvažnijih u zemlji. Dio noći divljala je oluja, tako da je tek tu i tamo koja brodica isplovila na pučinu. Ribari donose hobotnice i palamide. Skuhat će se sumakom od rajčice ili poslužiti uz riblji kuskus. Iako su Taharovu brodicu cijelu noć šibali vjetar i kiša, vratila se s bogatim ulovom, s oko 200 kg palamide. Grad je smješten na uskome poluotoku. Poznate po ribarskome groblju, odakle se pruža veličanstven pogled na Sredozemno more. To je omiljeno šetalište. U Medini, daleko od središta koje privlači turista, otmjena je radionica Karima Arusa. Ta radionica za tkanje svile specijalizirala se za tradicionalnu svadbenu odjeću. Najljepše tunike ukrašene su motivima izvezenim zlatnim i srebrnim nitima. Iako mladenkin glavni odjevni dio doseže cijenu od 2.500 eura, Karima Rus mora otvoriti dodatne radionice kako bi zadovoljio potražnju. Imamo haljine poput ove koja se izrađuje. Dugačka je 4,5 metra, a široka 1,40 m. Za to su potrebna 2 tjedna rada. Ovo je tradicionalna vjenčanica iz Mahdije ili s juga Tunisa, iz gradova poput Džerbe, Gabesa, Medenina. Impresivni redovi maslina nižu se duž ceste koja vodi na jug. Jedno su od glavnih bogatstava ovoga kraja. U daljini izranjaju impresivni obrisi amfiteatra u El Džemu. Uz onaj u Rimu, ovo je jedan od najbolje sačuvanih antičkih koloseja na Mediteranu. Sagradio ga je car Gordijan I između 230. i 238. U njemu su se između ostaloga održavale i tada popularne borbe gladijatora. Procjenjuje se da je mogao primiti 30.000 gledatelja.
i danas služi kao pozornica različitim umjetničkim predstavama. Na prvi brod koji isplovljava iz Sfaksa prema otočju Kerkena nagurali su se stalni putnici, trgovci koji se vraćaju iz nabavke na kopno, te muškarci i žene koji rade na otocima. Kako jutro odmiče, počet će se pojavljivati i turisti. Na 20 km od Sfaksa, otočje Kerkena, jedva da izrenja iz morske dubine. To je surov kraj, dugački nasad divljih palmi odsječen od grozničave užurbanosti kopna. Jalov krajolik, u kojem se izmjenjuju palme, pjesak i pusto poljine šibane vjetrom. Vrlo karakteristične ribarske kuće imaju različite horoskopske znakove, a prikaz i ribe štita ih od uroka. Žene se štite od sunca šeširima i pamučnim rupcima. Općinsko vijeće u kojem su predstavnici 14 otočkih sela odoljeva iskušenjima turizma i opire se svim pokušajima gradnje turističkih kompleksa. Ono malo hotela izolirano je na zapadnoj obali. Na tom otoku s 14.000 stanovnika može se izbrojiti 3.000 brodica, od toga 2.400 feluka. To je jedno od rijetkih mediteranskih mjesta gdje se još ribari pod latinskim jedrima. Ovdašnjih 5.000 ribara ponosi se tom tradicijom. Tim ljudima koji su uvijek branili svoju slobodu, ona se čini sasvim prirodnom. Kad vjetar nije dovoljno jak, jedra zamjenjuje motor. Vjetar je bjesnio i ribar Fredž zna da će se namučiti dok ukloni sve alge koje su se uvukle među siromašni ulov. Ovdje se lovi lukavim zamkama postavljenima na kolce od eukaliptusa, razvučene na nekoliko stotina metara. Ribe i hobotnice zavuku se između njih i više ne mogu izaći. Okolo postavljene vrše završavaju posao. Treba ih samo izvući i pokupiti ulovljene hobotnice. No, to mi je starom načinu ribolova odzvonima. Zamijenit će ga velike motorne brodice. Povratak iz ribolova nikad više neće imati onu draž kao pod jedrima. Hobotnica je specijalitet otočja Kerkena. Prije nego što je počne kuhati, nađati je najmanje 20 minuta udara valjkom kako bi omekšala meso. Hobotnicu treba tući kako bi omekšala i bila spremna za kuhanje. Ako se to ne učini, ostaje gumenasta. Kuham je u vodi, istodobno pripremam juhu od koncentrata rajčice, crvenih papričica, ulja, korijandra, kima i češnjaka. Tajna je naravno u omjeru sastojaka. Nadžet svojom kulinarskom vještinom već više od 20 godina oduševljava otočke sladokusce. To je naše tradicionalno jelo, kako ljeti, tako i zimi. Često ga se priprema za Ramazan.
Gusta juha od hobotnice specijalitet je otočja Kerkena. Uz festival posvećen hobotnici, Kerkena se diči i drugim oblicima umjetnosti. Primjerice je grupa Uled Buali, pjeva o ljepoti života na ovom otoku koji blagonaklono dočekuje svakog posjetitelja. Kerkena je za posjetitelja svojevrstan predah od meteža u kontinentalnom dijelu zemlje. Tunižani na Džerbu najradije odlaze trajektom. Otok je bio staro gusarsko gnjezdo, ima burnu prošlost. Nekoć davno nastanjivala su ga prva berberska plemena i Feničani. Hobotnica se lovi ovim velikim čupovima koji su obilježeni bojama pojedine obitelji. To su zamke iz kojih se hobotnica nikako ne može izvući. Selo Humcuk, srce otoka, svjedoči o njegovoj vrlo živoj prošlosti. Primjerice, ovaj hotel nekoć je bio karavan saraj. 400 godina pružao je smještaj trgovačkim karavanama. Obrambena arhitektura Džerbe svjedoči o dugom boravku i badita na otoku, koji su svoju autonomiju branili impozantnim potpornjima oko džamija. Ispod sela krije se labirint podzemnih bazena. U njima se čuvala kišnica za duga vruća i suha razdoblja. Kao i u Mahdiji, i ovdje se još ručno tkaju lijepe tkanine. Što više odmičemo na jug, to se više štitimo od sunca i pjeska. U Humcuku židovske i muslimanske zlatarnice u miru posluju jedne pokraj drugih. Otok je velik, dug je gotovo 30 km. Stoljetna stabla otkrivaju da se ovdje već odavno uzgajaju masline. Nailazimo na stabla stara stotine tisuća godina, iskrivljena, kvrgava, raspuknuta. Neka su starije od 2000 godina i potječu još iz antičkog Rima. U ovoj iznimnoj klimi uspijeva posebna sorta masline koja daje ulje originalna okusa. U okolnim nizinama uglavnom se uzgajaju žitarice. Prije turističkog procvata, stanovnici Džerbe uzgajali su pšenicu, ječam, sirak i leću, koji su bili temelj njihove prehrane. Specijalitet otoka su kuskus od ječma s ribom ili sušenim mesom u maslinovu ulju i mali inđuni. Džerba se vrlo rano odlučila urbanistički zaštititi. Hotelski kompleksi izgrađeni su na sjeveru otoka u zoni određenoj za turizam. Zaljevi i duge pješčane plaže pozivaju na ljenčarenje. Što više idemo na zapad, krajolik sve više navješta blizinu pustinja. Matmata je trogloditsko selo. Kad ih se gleda iz zraka, njezini krateri izgledaju kao da su posljedica bombaških napada. Matmata je privukla i nekoliko redatelja, osobito Georgea Lucasa koji je ondje snimao Zvjezdane ratove. Posjetili smo Turkije. Obitelj živi u ovoj nastambi koja već 2,5 stoljeća prelazi s koljena na koljeno. Prvi berberi izumili su domišljat sustav ventilacije koji omogućuje da glavne prostorije ostanu svježe.
U kuhinji Mesawada priprema harisu, jelo od crvenih papričica. Veliki čupovi služe za čuvanje hrane. Većinu namirnica obitelj proizvodi sama. Nad ulazom je Fatimina ruka koja štiti od uroka. Za dobrodošlicu poslužuje se kruh s maslinovim uljem i osobito jakčaj. Mesawada u mijehu priprema laban, fermentirano mlijeko. Brašno od žitarica dobiva se starim kamenom za ručno mljevenje. Kako se penjemo prema unutrašnjosti, otkrivamo sela. Neka su napuštena, a neka su se održala zahvaljujući povijesnim ostacima. Ovaj ksar, odnosno utvrđena žitnica u Ulet Sultanu, posebna je po tome što ima dva dvorišta. Jedno iz 19. stoljeća, a drugo iz 15. Posebna je i po rekordnih 400 prostorija za čuvanje hrane koje se nazivaju gorfama i protežu se na 4 ili 5 katova. Postojala su vrata kako bi se nazirao pristup. Da bi došli do svojih zaliha, nomadi su morali znati lozinku. Selo Šenini, na domak prvih pustinskih dina, djelomično je napušteno. Njegovi stanovnici preselili su se iz staroga dijela, nešto niže udobnije kuće. No, zvukovi koji se šire iz labirinta starog kamenja daju naslutiti da tu još nekoga ima. Posjetili smo omara koji preša ulje poput svojih predaka. Devi su vezane oči kako je ne bi smetali eventualni posjetitelji. Nakon što je izdrobi žrvanj, masline se prešaju prastarim sustavom kolotura u kojem staro palmino stablo služi kao praša. Od 300 kg maslina omar će proizvesti 60 litara čistoga i ukusnog ulja. Nakon sati i sati naporna rada, svi se raduju izlasku na zrak i svježini u sumrak. Ksar Gilan graniči s velikim istočnim ergom i obilježava ulaz u veliku pustinju. To je oaza koju posjećuje 50 nomadskih obitelji i pustolovni putnici.
Oaza se opskrbljuje vodom iz ljekovitoga termalnog izvora. Nešto zapadnije je Duz, jedna od velikih plantaža palmi na tuniskom jugu. Uz pola milijuna palmi, ovdje se uzgajaju i mnogobrojne vrste voća i povrća, i naravno datulja. Izborana lica i pokrivala za glavu svjedoče o neumoljivom suncu i pjesku. Potkraj dana stari se okupljaju na terasama kafića i u nedogled nižu partije domina. U Duzu se nose otvorene cipele, balge. Nalikuju na ugodne papuče iz kojih se s lakoćom može istresti pjesak. Najfinije su izrađene od devine kože. Originalna balga izrađuje se od devine kože. Podatna je i udobna. Nastavljamo prema zapadu kako bismo stigli u Shota al-Jerida, golemu nizinu u kojoj se spajaju dva slana jezera. Shot se proteže na stotinjak metara. Mnogi putnici kažu kako su ovdje bili žrtvama Fata Morgana. S dolaskom ljeta ostaju samo velike slane mlake iz kojih se bere najfinija sol. Podno džebela prve su planinske oaze koje se opskrbljuju iz planinskih izvora. Upravo je oaza Čebika cijenjena po njima. Blizu je alžirska granica. Taj zanimljiv krajolik bio je kulisa mnogim filmovima. Tuarezine prilaze velikim oazama. Uglavnom se zadržavaju u pustinji. Kanjon Mides nastao od nekoliko slojeva stratificiranih stijena koje su oblikovali erozija i vodeni tok. U tim pustinskim klancima vide se fosili i šareni minerali, stari milijune godina, koji otkrivaju da je u to doba ovdje bilo more. Oaza Tamerza na nadmorskoj visini od 300 metara. U starom selu jedino još bijela džamija zaživi za Ramazana. Oaza Tozer nastanjena je dulje od 8000 godina. Slavu je doživjela u doba velikih karavana između 14. i 19. stoljeća. Nabil Čokman pokušava sačuvati i obnoviti nasad palmi. Podijelio ga je na tri razina. Datulje gore, voćke u sredini i povrtne kulture na tlu. Nakon 20 teških godina, nasad palmi u Tozeru ponovno je zaživio.
Ovo je nekoć bilo samostalno područje. Izvozili smo poljoprivredne proizvode, krmne i povrtne kulture. Datulje su i danas glavni ponos Tozara. Beru se tako da se berač bosih nogu popne u krošnju. Palma datulja najstarija je kultivirana biljka, koja je uspijevala u Egiptu još prije 6000 godina. Vrtovi su podijeljeni. Zemljište je nagnuto 3 stupnja radi drenaže. Gotovo 200 izvora dnevno proizvede 60 milijuna litara vode. Kraljica datulja, Deglet Nur, ili prst svjetla, glavna je zvijezda na tržnici u središtu grada. Voće slabije kvalitete iskoristit će se u kuhinji. A ono još slabije, za namaze i džemove. Unatoč naporima koje ulažu nabili njegovi prijatelji kako bi potaknuli proizvodnju u Tozeru, dobar dio voća i povrća doprema se iz Tunisa i okolice. I tako je završilo naše putovanje. Odlazimo iz ove zemlje očarani kulturnom i arhitekturnom baštinom. Osjetila su nam puna okusa, mirisa i boja. Zemlja Jasmina nudi mnoštvo doživljaja i nevjerojatnih otkrića. Odabrao Đelo Hadžiselimović, spikeri Mario Anduš, Teara Pajić i Miljenko Kokot, prevela Suzana Keleković, lektorirala Ksenija Trajbar, tonski obradio Mladen Klancir, pripremila Branimira Borčić-Nemec, obrada Hrvatska radio televizija.